u kontekstu slučaja gospodine, nećemo sad govoriti ime, i Vlade koji imao prometnu nesreću u Lici, pa me onda neko pitao za usporedbu, te dvije stvari, ja sam te dvije situacije. Ja sam rekao da riječ o neusporedivoj situaciji, tamo nije bilo nikakvih ljudskih žrtava niti ozlijeđenih, u ovoj drugoj situaciji je bio čak bijeg sa lice mjesta nesreće. Na tome situacija je bila različita, mi smo rekli da se sve treba rasvijetliti. Kao što vidite, institucije djeluju bez pritiska Vlade i bez pritiska HDZ-a na njih. Da ima pritiska Vlade i HDZ-a, onda pretpostavljam da ne bilo ničeg. Ono što ja slušam od jučer, vidim deklaracije strančica poput ovih iz Domovinskog pokreta koji otvoreno govore da su radili tjedni pritisak na DORH i na policiju. To nije normalno. Dakle, to je nedopustivo. Da neko ide u eter, kaže da je politički predstavnik i da svaki dan ili svaki tjedan naziva DORH i radi pritisak ili na USKOK, nema pojma koga su zvali, da ide sa nekim postupom naprijed. To nije dobro za neovisnost institucije. A je normalno da netko zataška okolnosti nesreće? Institucije imaju punu neovisnost i zakonsku i praktičnu i rade svoj posao sukladno zakonu, svojoj procjeni, svojoj dinamici, i niko im se ne miješa u posao. Deklarirati danas 2023. predstavnici političkih stranaka koji su ponosni na to da rade pritisak, koja je možda nekakva njihova percepcija da je aktivnost nekoga tijela progona zahvaljujući njihovom pritisku je ozbiljno zabrinjavajuća za funkcioniranje Hrvatske države. Ali čini se... Treba sve rasvijetliti. Na tijelima je države, dakle policiji, USKOK, u ovom konkretnom slučaju sudu, da utvrde o čemu se radi, a na njemu je da govori istinu. Znači do pravomoćne presude on može biti župan po vama? Stranka je jučer na razini njegove županijske organizacije reagirala, regulirala je njegov status, dok se on ne riješi, a što se tiče njegovog mandata, on traje. Dobro, predsjednik Milanović kaže da to što se iznapijao, porazbijao Šori Avliju, da to vodi sve do vrha, zato što se godinu dana tamo nešto zataškavalo. Na koji način vodi do vrha? Da nije moglo proći bez vas da godinu dana policija to drži zataškano i onda se tek nakon godinu dana utvrdi. Kako mislite uloga, recimo, moja, ajde vratimo se sada 11 mjeseci unazad, dakle Velika subota i Uskrs, ponoć. Koja je uloga Andreja Plenkovića, HDZ-a, predsjednika Vlade u ovom slučaju? Dajte, molim vas mi to malo elaborirati. Dobro, to ćete pitati predsjednika, ali jeste li možda mogli kod gospodina župana insistirati, budući da je bilo puno sumnji da je on vozio auto? Sad ćemo doći na Milanović, imamo puno toga za kazati. Što se tiče insinuacija da to ima veze s bilo kim od nas, to je netočno i neistinito. Dakle, ako se nešto dogodilo drukčije od onoga što je župan tvrdio, dogodilo se tad, u neposrednom razdoblju, nakon nesreće. Što mislite, kada bi neko od nas u noći sa subote na nedjelju mogao doznat da se to uopće dogodilo? Mislim da smo imali male noćne razgovore. Budite ozbiljni. Sustav kaznenog progona, policija, USKOK, državno odvjetništvo poduzelo akciju kako bi ispitalo da li ovo što su oni do sada prikupili u sudskom postupku istina ili ne. Da su ga oni htjeli štititi, to vjerojatno ne bi nikoga hapsili. Ne bi rekli, sigurno je vozio sam i bit će sve dobro. A da nije bilo medijskih tekstova, novinskih priloga, svjedočenja svjedoka? Dakle, ako vi sad meni hoćete reći da je ova akcija policije i DORH-a temeljem političkog pritiska oporbene strančice iz Vukovarsko-srijemske županije, onda je to veliki problem za DORH i za policiju. To je za početak jer se kolega Hedl naradio, recimo. Zašto? Više, naradio se oko tog slučaja jedan novinar više nego ta tri policajca, nažalost. To ne znam, ne pratim to. Ono što je bitno je da institucije djeluju samostalno i neovisno, a sigurno djeluju samostalno i neovisno od izvršne vlasti. To je vrlo bitno. I to se pokazalo itekako i to je kontekst borbe protiv korupcije za koju se mi zalažemo. Razumijete? To je jedno što je bitno.